Poslije zahtjeva za sastanak uz prisustvo medija, Savez sindikata na adresu odgovornih u vladi uputio je još jednu poruku. Ako ne dođe vlada i odgovorne osobe iz vlade Crne Gore do petka, naravno onda prestoji još nama jedna, da kažem, mogućnost, naravno se pridružimo i Uniji slobodnih sindikata. I to u protestu protiv povećanja poreza na plate koji Unija organizuje u ponedjeljak ispred Skupštine. Tamo će se naći i prosvjetari. One koji ne mogu da dođu u Podgoricu, članovi sindikata prosvjete pozvali su da protestuju u školama. Prosvjeta nikada nije bila u težoj situaciji nego što je sada. Protest ispred zgrade parlamenta tek je prvi korak sindikata prosvjete u borbi za bolji položaj prosvjetara, jer, kako kažu, strahuju da krizni porez nije jedini namet koji ih očekuje. Radimo na pripremi još radikalnih protesta, jer se najavljuje da će doći do rebalansa budžeta, povećanje PDV-a, a čak i jedna stvar zbog koje će najvjerojatnije prosvjeta stupiti, to je najavljeno povećanje norme, što bi dovelo u pitanje skoro 10% zaposlenih u Crnoj Gori. Za ljude koji trenutno rade na određeno vrijeme, da će vjerovatno u avgustu ostati bez mjesečnih primanja, što direktno ugrožava njihov životni standard, da ima ljudi koji rade u prosvjeti 10, 15 godina, 20 godina. Sindikalci imaju i poruku kolegama u školama širom države. Zato prosvjeto, dignite glavu, budite ponosni na poziv koji radite i u ime naše djece, u ime naših učenika progovorite. Dakle, ishod rasprave o povećanju poreze na plate za 3% sindikat prosvjete i Unija slobodnih sindikata čekat će na platou ispred Skupštine. U narednim danima saznaćemo da li će tamo biti i članovi Saveza sindikata.